Dakle, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime mreže nevladnih organizacija Naše društvo iz Mostara, koja posljednjih nekoliko mjeseci realizira, dakle, okrugle stolove nakon Hercegovačko-neretvanskog kantona, odnosno županije. Evo, danas smo ovdje u gradu Širokom Brijegu, dakle, zapadno-hercegovački kanton županija, i sve vas koji ste danas odlučili sa nama podijeliti ove minute, nadam se ugodnog i korisnog razgovora, još jednom u ime organizatora i domaćina želim se zaista zahvaliti. O kojim zapravo i temama pretpostavljam da će ih biti više, će se govoriti ovdje danas? Pa evo, možemo to najukratko reći da se radi o unapređenju prava pacijenata, međutim priča je dosta šira. Prošle godine svi su građani mogli pročitati izvještaj Europske komisije kroz analizu da je Bosna i Hercegovina zadnja na listi po kvaliteti usluga i zdravstva. To je ovako nas sve malo šokiralo. Realnost vjerovatno nije takva, ne vjerujem da smo zadnji, ali smo zadnji isključivo zbog razloga što nemamo nikakvih podataka. Mi smo dobili najmanji broj bodova, odnosno dobili smo bodove na račun što postoje bolnice i zdravstvene ustanove. Međutim, bilo koji drugi podaci nisu dostupni, niko ih ne skuplja ni analizira. Dakle, svrstani smo na zadnje mjesto. Ono što mi želimo napraviti ovim projektom, da osiguramo provođenje zakona. To je zakon o pravima, obvezama i odgovornostima pacijenata koji je donesen 2010. godine. I on tretira donošenje, osnivanje zdravstvenih vijeća u općinama i na razini županije, a ta vijeća trebaju skupljati sve podatke koje se tiču zdravstva, od prigovora, od incidentnih situacija, prijedloga za unapređenje, prijedloga za edukaciju i tako dalje. Dakle, riječ je o stvaranju sustava koji omogućava učešće građana u zdravstvenom sektoru. Evo, radilo se neko istraživanje, baš su i tako izjave građana bile, kružile su po internetu, pretpostavljam da je to ispred ove organizacije. E sad, koje bi vi možda probleme istaknuli kada su u pitanju prava pacijenata? Evo, na što se najviše građani, odnosno pacijenti, budući ili žale? Pa, u tome jeste problem što vi ne možete doći do tih podataka. Upravo zato što ne postoje zdravstvena vijeća i znači ne postoji ta karika u lancu koja bi morala obavješćivati javnost. Ne samo svu javnost, nego i stručnu javnost o toj situaciji. Dakle, mi još nismo u fazi uspostavljenog sustava. Mi preko osnivanja zdravstvenih vijeća tek se uspostavlja sustav kroz koji kolaju informacije da biste vi mogli na osnovu ulaznih informacija donijeti neke odluke, imati pravi uvid u stanje itd. Evo, ko bi bio nadležan za zapravo formiranje tog vijeća kojem se kasnije i sami pacijenti, znači, mogu prijaviti, ali nemamo se kome javiti ako smo slučajno oštećeni ili recimo ako smo bili žrtva korupcije u bolnicama, znači to bi vijeće radilo. A evo, na koji način bi se uopće to formiralo, evo, koja je to koordinacija? Svaki načelnik općine je dužan objaviti po donošenju zakona, ali već u prošlo 5 godina, svaki načelnik općine je dužan objaviti javni poziv i treba formirati to zdravstveno vijeće na osnovu javnog poziva. To zdravstveno vijeće treba biti sastavljeno od najmanje 8 članova, znači predstavnika struke, vijeća mladih, nevladnih organizacija. Od tog profila se treba to zdravstveno vijeće napraviti. Dakle, načelnik općine otvara javni poziv, a na razini županije ministar formira tim. Znači, ne mora biti javni poziv, nego ministar formira zdravstveno vijeće. Jel to vijeće po zakonu mora biti formirano? Mora, da. Znači, rekli ste, zakon mi pričamo o zakonskoj osnovi, o zakonu koji je donesen prije 5 godina i on tretira sva ova pitanja. Međutim, imamo jednu klasičnu neprovedbu zakona ovdje na našim terenima, što nas stavlja na zadnje mjesto u Europsku nišu. Dobro, evo, što očekujete ovdje od okrugog stola, koji su zapravo ovdje sudionici koji će danas se slušati i govoriti o ovoj temi? Pa, očekujemo prije svega dobru volju za poštivanje zakona, za regulaciju ove materije. Nije potreban novac, odnosno vrlo minimalan, možda i nikakav. Dakle, potrebna je samo dobra volja da bi se uspostavio sustav u zdravstvu kojeg se može kontrolirati, iz kojeg dobijamo informacije da bismo mogli dalje donositi neke odluke. Dalje, ako mislite razvijati svoje zdravstvo, vi morate imati ulazne podatke na osnovu kojeg ćete identificirati probleme, njihovo rješavanje, možete aplicirati IPA fondovima u EU itd. Ako nemate podataka,
vi jednostavno ne kontrolirate zdravstveni sustav, odnosno građani nisu informirani apsolutno ni o čemu što se dešava unutar njega. Evo, obzirom da nemamo pojma o tome što se događa u zdravstvenom sustavu, možemo li nekako procijeniti, evo kakva je trenutna situacija? Je li možda loša, pa se iz tih razloga možda ne može, evo, javno, ne želi se govoriti o tome, i zapravo i pristup tim informacijama mislim da je jako težan. Pa, ono što svi primjećujemo kao građani, kao ljudi, da ima i dobrih i loših situacija. Dakle, slika sigurno nije crno-bijela, nije ni pozitivna, nije ni negativna. Ali ono je zabrinjavajuće da nemamo sustav koje možemo koristiti u našu korist. Vi u svakoj zdravstvenoj ustanovi imate i pozitivni i negativni primjera, i dobri i loši liječnika, kao u bilo kojoj drugoj oblasti imate dobri i loši ljudi. Međutim, da bi se to izbalansiralo, da bi građani dobili kvalitet, odnosno da bi bili zadovoljni kvalitetom zdravstvene usluga, što je osnovni uvjet za ocjenjivanje zdravstva jedne zemlje, mi jednostavno moramo uspostaviti sustav. Dakle, poanta čitave priče uspostavljanja zdravstvenog sustava, evo, koje već nismo uspostavili, ima 5 godina. Ja sam Tanja Majer Lukšić iz institucije Ombudsmana za zaštitu potrošača u BiH. Evo, možemo dakle reći da su pacijenti jedna vrsta potrošača određenih usluga. Evo, malo prije dok smo snimali gospodina, on je rekao zapravo da se pacijenti ili građani, budući pacijenti ili bivši, nemaju kome obratiti za pomoć u slučaju ako su doživjeli neku nepravdu, zdravstvo i slično. Evo, što možemo po tom pitanju reći, a da možemo pričati o napređenju takvog jednog sustava zdravstva, koji je činjenica da baš i ne funkcionira onako kako bi trebalo biti po zakonu? Da. Pa veliki je problem zapravo svih potrošača, a i pacijenata kao posebno ranjene skupine potrošača u BiH, to što oni nisu svjesni zapravo svojih proklamiranih prava. Znači, oni prvenstveno nisu upoznati sa zakonom i podzakonskim aktima koje su doneseni od strane državnih organa i zapravo ne znaju kako da se organiziraju i kako da potaknu nadležne institucije da bolje rade svoj posao. Svrha ovog projekta između ostalog je upravo to da se podigne svijest pacijenata na način da se ukaže na postojanje određenih mehanizama koji nisu zaživjeli u praksi, a to su ova zdravstvena vijeća, preko kojih zapravo bi njima bilo omogućeno da sudjeluju u procesu definiranja politika u zdravstvenom sektoru, način nadzora nad radom zdravstvenih institucija i zdravstvenog osoblja, kao i načina trošenja para. Ljudi nisu svjesni da velike iznose neizravno plaćaju svaki mjesec, da je to izravnije, znači da neko odvaja od 300 do 500 maraka fizički, onda bi se itekako zapitao kakvu uslugu dobiva, na što ima pravo, da li je to sve, kako da kažem, po zakonu. Jel imate li vi možda neka saznanja, ako ste možda sudjelovali u nekom istraživanju, evo, na što se to najviše pacijenti zapravo žele? Gdje su možda najviše njihova prava uskraćena? Nažalost, nema takvih istraživanja, bar nekoliko ja znam. Provodile su neke ankete specijalizirane udruženja građana, na primjer za oboljelih od nekih bolesti ili za pomoć, koje su pretežno, znači, potpora svojim članovima. Ali koliko ja znam, ljudi se uopće, ja ne znam da postoje podatak da se ljudi žale na kvalitetu usluga, da se prijavljuju i tu probleme u zdravstvu. Više manje je to sve rekla, kazala, i to je u kuloarima. To su kuloarske priče, zapravo se zna da ima puno problema, da postoji nezadovoljstvo. Isto se tako zna da je naš zdravstveni kadar jako obrazovan i stručan i da su to pretežito stručnjaci koji se vrlo lako mogu zaposliti bilo gdje u inozemstvu, a da ovdje ponovo nisu dovoljno valorizirani i da nemaju adekvatna primanja. Znači, to je jedan širi društveni problem. Dakle, bez formiranja ovoga vijeća ovdje o kojem se danas govori, znači, građani u biti ni nemaju kome se obratiti da bi se, evo, ako su uočili neku možda nepravilnost. Jel zbog toga zapravo najveća potreba toga? Oni se nemaju kome obratiti u smislu institucionalne zaštite, osim sudu koja je redovna zaštita u svakom slučaju, a problem sudske zaštite je to što su zatrpani sedmicima i što se jako dugo čekaju. Znači, faktički nemaju se kome obratiti. Mislite li uskoro da možemo mi očekivati, će za to ozbiljno shvatiti ova teme, da mi možemo zapravo na terenu imati to jedno vijeće koje će zapravo brinuti o pravima pacijenata?
Pa mislim da je realno koliko su ljudi otvoreni i spremni da preuzmu odgovornost za svoj posao, znači ta vijeća znate točno tko je dužan da pokrene priču i da ih osnuje i da li da imenuje predstavnik i da to počne funkcionirati. Ovi projekti, inače nevladin sektor, sigurno imaju veliku ulogu da se to aktualizira, da se ljudi aktualiziraju, da se svi sudionici zainteresirani uključe i da to funkcionira najbolje moguće. I da konačno dobro na to.